pitanje izvan ove teme. Na dijelu je svojevrsni rad vlade i trgovaca, međutim premijer se nije odlučio primijeniti taj arsenal koji je rekao da ima. Što vi očekujete, te bijele liste su spale na konzumni KTC? Kako opuzdati te cijene i što bi govorio tamo? Dakle, postoji ono da napravite nešto sa velikim zakašnjenjem. Ja ne znam čemu čuđenje. Ne znam čemu se sad naš premijer tako silno čudi i počeo se čuditi 2. siječnja, ako smo sve znali. Znali smo da prelazimo na euro, znali smo iskustva koje imaju druge države, pratili su se cijene, dakle vidjelo se da je rast cijena, da cijelu jesen rasti cijene, znali smo da ima inflacija i vidi, i sad se je on zajedno sa ministrom Filipovićem probudio dan iza i prijetio praznom puškom. S čim je prijetio? I sad na kraju, iza svega toga, tresla se brda, ne samo da se nije rodio miš, rodilo se na kraju miš. Dakle, ono što su trebali napraviti, rekli smo napraviti crne liste, to su napravili neke druge države, ali ajdemo ogoliti stvar do kraja. Znate, ono, car je gol. Ovo pokazuje na jednu drugu stvar. Gdje je Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja? Jer ako su nekim drugim državama korektor cijena sami potrošači, vidite da kod nas to nije. To znači da se lanci, da postoje nepoštene trgovačke prakse, da smo mi tržište na kojima se oni dogovaraju, jer oni i dalje drže cijene dosta visoke. Dakle, i trgovački lanci se međusobno dogovaraju, ali premijer, umjesto da je odradio ono što jedna država može odraditi, na vrijeme se pripremiti, na vrijeme odraditi, ne. On se probudi i čudi se. On se cijelo vrijeme čudi.